Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Dok su silazili s gore, učenici upitaše Isusa: Što dakle pismoznanci govore da prije treba da dođe Ilija? On im odgovori: Ilija će to duše doći i sve obnoviti. No veli vam, Ilija je već došao, ali ga ne upoznaše, već učiniše s njim što im se prohtjelo. Tako je i sinu čovječijem trpjeti od njih. Tada razumiješe učenici da im to reče o Ivanu Krstitelju. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, riječ koja se često ponavlja i veže za vrijeme došašća Adventa je bdjeti. Bdjeti, razmatrati, živjeti. Upoznati vrijednosti koje nam Gospodin svakodnevno stavlja pred oči. Upoznati i prihvatiti, u njima sudjelovati. Moramo biti svjesni da riječi koje čitamo o prethodnim događajima nemaju tako često odgojni učinak u našim svakodnevnim stvarima. Razmirice, podjele, suprotna razmišljanja iz vremena prije Isusovog utjelovljenja, za vrijeme njegovog zemaljskog života, nažalost i nakon Kristovog uskrsnuća, ostale su prisutne. U tolikoj mjeri da raskoli, svađe, podjele koje su se događale mnogim civilizacijama i doveli ih na rub, isti raskoli, svađe i podjele događali su se i unutar kršćanskog zajedništva. I ne treba onda čuditi što su se događali određeni vjerski ratovi, raskoli unutar crkve i danas mnoga suprotna mišljenja koja odvajaju. Očito ni Ilija u svoje vrijeme, ni Ivan u svoje vrijeme, a nažalost ni Isus u svoje vrijeme, nisu uspjeli, koliko god su imali zaleđe, vjerodostojnost, direktnost, nisu uspjeli narod odmaknuti od loših navika. Zato nam Gospodin i dalje stavlja pred oči kroz bdjenje, kroz budnost, kroz razmatranje mnoštvo vrijednosti koje bi danas ja i ti trebali promisliti, prihvatiti, sudjelovati i ostvariti. Mi ćemo i ove godine postavljati pitanje u kakvom će ozračju biti dočekan Božić ova godina koja je toliko stresna, toliko izazovna, toliko pogubna, godina koju bi mnogi htjeli zaboraviti, ali godina u kojoj smo mi prisutni i u kojoj mi možemo dati pozitivan odgovor. Možemo li zato u Božijem promislu primijetiti svoju vrijednost s kojom Bog računa da ovaj svijet bude drugačiji, bude bolji? Vrijednost po kojem ulogu nekadašnjeg Ilije, ulogu nekadašnjeg Ivana, pa usudio bi se reći ulogu Isusa Krista, mi danas preuzimamo u svojoj obitelji, u svojem kraju u kojem živimo, mijenjajući loše navike koliko je god to moguće, pokazujući ljudskost i duhovnost koja nas čini drugačijima od ljudi koje ćemo tako lako primijetiti kao negativne. Neće naša vrijednost porasti ako pokazujemo
ko je loš, nego će prvenstveno porasti ako usprkos mnogim lošima mi nastavimo biti dobri. Možemo li zbilja doživjeti tu mogućnost koju nam Gospodin daje? Možemo li prepoznati svoju ulogu po kojem će naša riječ, naša gesta, naš osmijeh, naše razumijevanje biti prilog za boljitak kojeg toliko tražimo? Molitve koje tako često upućujemo Bogu da nam bude bolje, mogu se ostvariti u našoj spremnosti na bolje. Više puta se tako lako može primijetiti da su svi prethodnici, prethodna pokoljenja, kao razlog ostati na svom redovito krivom shvaćanju i putu, razlozi su uvijek bili: netko me povrijedio, netko me na određen način razljutio, uvijek opravdavanje na druge. Bog je upravo s tim opravdavanjima mogao davno dignuti ruke od nas. Ali ne, On u nama vidi mogućnost, vidi šansu da se bar malo svijet okrene nabolje. Vrijednost koju imamo, brata i sestro, možda sjedi u istoj crkvi u kojoj se molimo, a ne primjećujemo. Vrijednost koju nam Bog daje je zbilja u našoj obitelji, posebice od članova koje možda ne podnosimo. Vrijednost po kojem bi iskreno Božić, kojega tako žarko želimo, mogao biti zbilja Božje rođenje u našem srcu i u srcima ljudi s kojima živimo. Zato pokušajmo danas u svojoj molitvi, u svom razmatranju pred Gospodinom, ne postavljati već poznata pitanja: Bože zašto, ili Bože pomozi, ili Bože priskoči. Pokušajmo radije promisliti i postaviti sasvim drugačije pitanje: Gospodine, kako da ti pomognem? Kako da ti pomognem da svijet kojega stvaraš i održavaš i mojom malom pomoću bude bolji?